U ovo novo doba nadam se da ste dobro i da ste sigurni. Obzirom na mjere ne preostaje nam ništa drugo nego raditi individualno. Moje ime je Saša Kanazir, nogometni sam trener s UEFA licencom s 10-godišnjim iskustvom rada s djecom, momčadski i individualno. Dobar dan dečki, evo ponovno sa vježbama snage, na vaše oduševljenje. Vježba broj 1 će nam biti običan sklek, glava gore. Ako stavljamo ruke široko ili usko, pogađamo različite dijelove tijela. Moja osobna preferencija je da su uže ruke i da laktovi stavi uže i laktovi skroz idu uz tijelo. Glava gore, sjajno. Ok, vježba broj 2. Tu. Ok, dakle, staviš ih u širini ramena, noge, ruke mogu biti dole, dižemo sad kukove gore i kad se dignemo gore zadrži. I sad polako spuštamo dolje slobodno i ponovno gore. I ovu i prošlu i ostale vježbe krećemo sa po 30 sekundi rada, dolje, gore i između imamo minutu pauze. Ok, sljedeća vježba može. Ok, stop. Ono što je meni osobno jako drago kod ove vježbe, što u stvari ova vježba je jako kvalitetna za bicikl. Obzirom da kad radimo bicikl, promjena pravca se radi na palcu i s tim palcem na koji sam zagazio se izbacujem na stranu. I jednako tako ako sam napravio bicikl, zagazio na palac, izbacujem se na stranu. I jednako tako, možeš pokazati još jednom, skok, tako je, radimo iste te dijelove noge i isti taj mišić. Ok, sljedeća vježba će nam biti niski skip. Super, hvala. Sljedeća vježba je čučanj. Kod čučnja obavezno treba paziti, stani se molim te bočno, da se vidi, obavezno se treba paziti da su oba stopala dolje. Najčešće se zna događati da igrač ide prema naprijed, dakle oba stopala moraju ostati dolje, može kreni lagano. Ono što je moja sugestija treneru, dakle leđa moraju biti ravno i kad se krene spuštati prema dolje, ukoliko ne radi kvalitetno, stavimo ruke na koljena i kažemo da kad se spušta, može spustiti se još, da gura koljenima moje ruke. Diži se gore, super. Dakle, potisak odozdola ide preko peta. Preko peta se dižem gore, super. Sljedeća vježba. Pogotovo kod igrača, dakle ukoliko imamo određeni igrači imaju više X noge, određeni igrači imaju više OX noge. Sljedeće dvije vježbe koje ćemo pokazati su jako bitne, znači kod igrača koji imaju X noge raditi ovu vježbu, kod igrača koji imaju OX noge raditi vježbu za unutarnji dio bedra koju će pokazati Ivan. Leđa ravno, samo molim te, leđa ravno, skoro se tu izravnaj, tu se izravnaj. Znači tu idemo u ravnini, dižemo gore i polako spuštamo dolje. Hvala. Možeš ti pokazati sljedeću vježbu. Dakle, za unutarnji dio bedra, koljeno ide prema gore, ova noga je ravno, prsti su gore, stisnemo zglob i krenemo dizati. Bravo i lagano nazad, ponovno gore, probaj ne spusti do kraja i idemo dolje nazad i ponovno gore. Naravno, trebamo raditi i desnu i lijevu nogu i kod jedne i kod druge vježbe. Može. Super, hvala. I zadnja vježba koju ćemo danas raditi je ova vrsta čučnja. Ono što je bitno je u principu paziti da je ravnina tijela, da smo s tijelom u ravnini, spustimo se pod pravi kut. Dodatno može se još dignuti na prste, međutim ovo će biti dovoljno. Ukoliko želimo još, ajde digni se, radi dodatno i listove, međutim za mlađe uzraste će ovo biti i jako veliko opterećenje. Ako vam se svidio video, nemojte ga zaboraviti lajkati. Svakako ostavite svoj komentar što mislite o videu ili prijedlog tema koje biste željeli vidjeti u budućim treninzima. Također, nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal kako biste dobili obavijest kada je novi video na mreži.